Anonimusi, poznata hakerska grupa, upozoravaju da se velike sile pripremaju za neizbežan rat globalnih razmera. Hakerska grupa Anonimusi objavila je video u kojem tvrde da će do trećeg svjetskog rata doći sljedeće godine i to zbog tenzija na Korejskom poluostrvu. Pripremite se za ono što dolazi. Upozorili su u videu koji su objavili na YouTube-u i dodali kako će treći svjetski rat biti globalno razarajući kako na sredinu, tako i na ekonomskom nivou. Ova grupa poručila je u video poruci da svi znakovi rata koji se priprema na Korejskom poluostrvu izlaze na vidjelo. Gledamo kako svaka zemlja povlači svoje strateške poteze, ali za razliku od prethodnih svjetskih ratova, iako će biti vojnika na tlu, ova borba će biti žestoka, brutalna i brza. Ovo je stvarni rat sa globalnim posljedicama u koji su uvučene tri velesile. Druge nacije bit će prisiljene da biraju stranu, poručili su Anonimusi. Ova grupa je u videu citirala izvještaje u kojima Kina govori svojim građanima da napuste Severnu Koreju. Nedavna testiranja balističkih raketa od strane Amerike, kao i slanje vojske Sjedinjenih Američkih Država u Australiju.